S ponosom i javno stajem u časni red potpisnika i podržavalaca zahtjeva da vlada Crne Gore poništi odluku o priznanju lažne države Kosovo, napisao je u podršci koordinator Pravnog savjeta Mitropolije Crnogorsko-Primorske, protojerej Stavrofor dr. Velibor Đomić. On navodi da inicijativa Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore za poništenje odluke vlade Crne Gore predstavlja jedan od najvažnijih, najozbiljnijih i najljepših glasova savremene Crne Gore. Šef EULEX Aleksandra Papadopoulou ocijenila je da je poslije 10 godina najveći uspjeh misije to što odlazi sa Kosova, koje je sada potpuno odgovorno za budućnost. Ona je rekla da nije sve savršeno, ali da niko i nije očekivao da će se institucije vladavine prava izgraditi u 10 godina. 7 policajaca povrijeđeno je u nasilnim protestima ispred zgrade makedonskog sobranja u Skoplju, dok je 25 demonstranata privedeno. Učesnici demonstracija u Skoplju koji se protive potpisivanju sporazuma Grčke i Makedonije o imenu bivše Jugoslovenske republike zasuli su šok bombama, pirotehničkim sredstvima i kamenjem policiju koja je uzvratila suzavcem. Protesti su održani i u još nekim gradovima Makedonije. Južna Koreja i Sjedinjene Američke Države sljedeće nedjelje objavit će odluku o otkazivanju zajedničkih vojnih vježbi, javila je Južnokorejska agencija pozivajući se na izvore vlade u Seulu. Američki predsjednik Donald Trump je u utorak poslije samita sa sjevernokorejskim liderom Kim Jong-unom u Singapuru izjavio da treba prekinuti ratne igre koje su provokativne i skupe. Vrijeme u Crnoj Gori u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano uz umjeren razvoj oblačnosti poslijepodne, a u planinama je lokalno moguća i kratkotrajno kiša ili grmljavina. Na sjeveru promjenjivo oblačno uz mjestimično kišu ili pljusak sa grmljavinom uglavnom od sredine dana. Vjetar slab do umjeren, ponegdje i pojačan sjeverni. Najviša dnevna temperatura od 18 do 32 stepena. U Podgorici pretežno sunčano, u drugom dijelu dana promjenjivo oblačno, ali uglavnom bez kiše. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni i istočni, najviša dnevna temperatura do 32 stepena.